Postoji nešto nevjerojatno snažno u gledanju nekoga kako se uzdiže nakon što ga je život srušio. Kada si bio odgurnut, ignoriran, omalovažavan ili su ti govorili da ne vrijediš dovoljno, a ipak nekako pronađeš način da se ponovno ustaneš. Ponekad se osjećaš kao da je sve protiv tebe. Ljudi pokušavaju utišati tvoj glas. Okolnosti pokušavaju slomiti tvoj duh. Vlastiti te pokušava uvjeriti da se ne isplati više truditi. Ali čak i u najnižoj točki još uvijek imaš nešto što ti nitko ne može oduzeti. U tebi postoji snaga koja još nije u potpunosti otkrivena. Bol se čini trajnom, ali nije. Biti umoran ne znači da si slab. Boriti se ne znači da ne uspijevaš. To su samo normalni dijelovi svakog teškog puta. Bliže si proboju nego što misliš. Trenutak kada se sve mijenja često dolazi odmah nakon točke u kojoj bi većina ljudi odustala. Nemoj biti kao većina. Nastavi dalje i ne zaustavljaj se.